Dobar dan i dobrodošli na kanal Moj kutak. Danas ćemo pokazati kako se prave crvene paprike sa senfom. Odlične su uz sve vrste mesa. Obogaćeni okus senfa sa paprikom. Brzo i jednostavno za napraviti. Pratite postupak pripreme i sastojke koji su potrebni. Pretplatite se na kanal Moj kutak. Za pripremu paprike sa senfom potrebno je 2,5 kg crvene paprike roge. Paprike dobro oprati, očistiti i odstraniti unutrašnji dio. Nakon toga paprike ćemo izrezati. Nakon što izrežemo paprike, pripremamo smjesu za vodu koju ćemo kuhati. Za to nam je potrebno 2 litra vode, 7 čehna bijelog luka, 5 grama bibera u zrnu, 4 lovorova lista, 150 ml alkoholnog sirćeta, 2 kašike šećera, 1 kašika soli. Pomiješamo sastojke za vodu. Dodamo 2 litra vode, 2 kašike šećera, 1 kašiku soli, morska so. ml alkoholnog octa, 9%, 4 lovorova lista, 7 čehna bijelog luka i 5 grama bibera u zrnu. Vodu stavimo da kuha. Dok vodu kuhamo, pripremamo teglice za pakovanje. Za pakovanje smo pripremili čiste sterilne staklene teglice. U vreloj vodi kuhati izrezane paprike. Koristiti veću posudu u koju možemo staviti čitavu smjesu. Pišite komentare kako vam se recept dopada, da li pravite paprike sa senfom. Poklopiti da prije proključem. U ključaloj vodi paprike kuhamo 10 minuta. Na kraju možemo i provjeriti da li je paprika skuhana. Skuhanu papriku vadimo iz vode. Dobro procijedimo. Odstranit ćemo lovorov list, više nam neće biti potreban. Paprike je potrebno ohladiti na većem plehu. Uklonit ćemo biber u zrnu i lovorov list.
Hladnu papriku prebacimo u dublju posudu. Paprike ćemo dobro usitniti štapnim mikserom. To možete raditi u blenderu ili u mašini za mljevenje. Pripremili smo 300 g senfa i 120 ml maslinovog ulja. Zajedno pomiješamo senfi i maslinovo ulje, umutimo mutilicom. Pomiješat ćemo senf sa paprikom. Dvije kaške senfa ostavimo za kraj. Smjesu pakujemo u čiste sterilne staklene teglice. Preko stavimo malo senfa. Od ove količine sastojaka dobili smo 6 manjih teglica. Ovako pripremljene možemo sačuvati na hladnom i tamnom mjestu. Prilikom trošenja čuvamo u frižideru. Teglice zatvorimo i odložimo na mjesto za zimnicu. Nadam se da će vam se ovaj recept dopasti i da ćete praviti. Do sljedećeg videa želimo vam sve najbolje i šaljemo puno pozdrava. Ostanite i dalje s nama i pratite kanal Moj kutak.